popuštamo vjeri, htjeli mi to priznati ili ne. Ovo je jedan od krucijalnih glavnih razloga. Griješenje prema Allahu. Činjenje grijeha prema Allahu. Nemoguće je da čovjek čini grijehe, čini loša djela i da konstantno također čini ogromna dobra djela. Nemoguće. Zato što čovjek kada čini grijehe, kada čini ono što Allah ne voli, ono što Allaha srdi, pogotovo tajne grijehe, gubi slast imana. Biva kažnjen, Allah će kazniti prije ili kasnije takvoga. Pa ga kazni, kao što je ovaj rekao, koliko sam ti puta učinio grijeha, nisam me kaznio. Koliko sam puta kaznio, ne znaš da sam te kaznio. Zato što ti je srce zamrlo. Izgubio si slast u ibadetu. Onaj koji izgubi slast u ibadetu, on će na kraju ostaviti ibadet. Jer je teško činiti nešto što moraš, na što si prisiljen. Čovjek će prije ili kasnije ostaviti to. Ali ono u čemu čovjek uživa, kao što je poslanik alejhiselam uživao u namazu, pa bi govorio Bilalu, ja Bilal, aqimi sala, rihna biha, o Bilale, uči ikamet za namaz, odmori nas namazom. Vođuilet kurretu ajni fi sala, i slas moga oka, moj rahatluk, duše učinjeni u namazu. Zato je stajao dugo, da su mu skoro pete pucale od dugog stojanja. Uživao u tome. I kada čovjek uživa u nečemu, teško da će se rastaviti od toga. Ali kada čini pod prisilom maltene, prije ili kasnije će to ostaviti. Zato se dobro čuvajmo griješenja prema Allahu subhanahu wa ta'ala. To što u hadisu kod imama Tirmizije da je rekao Allahu, šejh Albani ga ocjenio dobrim, šejh Mukbil al-Wadi, da je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada god čovjek učini grijeh, na njegovo srce se zabilježi tačka. Kada god čovjek učini grijeh, tačka. Pa kaže Hasan al-Basri rahimehullahu ta'ala, grijeh po grijeh, grijeh po grijeh, tačka po tačka. Tačka po tačka, sve dok srce ne pocrni u potpunosti i ne zamri. Sve dok srce u potpunosti ne pocrni i zamri. Zato se dobro čuvajmo griješenja. Svih vrsta grijeha. Podučimo se koji su to grijesi koji čovjeka izvode iz vjere. I gledajmo da smo što dalje od njih. Veliki upropaštavajući grijesi koji čovjeku također poništavaju ogromna dobra djela. Ali se dobro čuvajmo i malih grijeha. Zašto? Zato što mnogi ne obraćaju pažnju na male grije. Hajde, Allah je milostiv, Allah će oprostiti, nije problem. Allah je milosti. Njegova milost je pretekla srdžbu. Ali kad ćeš ti prestati s tim grijesima? Došlo je u brojnim hadisima, došlo je upozorenje upravo na male grijehe. Pa kaže, dobro se čuvajte malih grijeha, jer kada se oni sakupe na čovjeku, unište ga. Pa vam je poznato u drugom hadisu da poslanik alejhi selam male grijehe poredi sa skupinom ljudi koji su na putovanju. Pa u jednom momentu svrate da malo odmore. Pa jedan od njih donese grančicu, drugi donese grančicu, treći donese grančicu, dok ne sakupe dovoljno granja da potpale vatru i da skuhaju sebi ručak. Ispeku sebi ručak. E takav je isto primjer. Jedan grijeh, drugi grijeh, treći grijeh, sve dok se ne nakupe na čovjeku i dok ga ne sagore. A čuvajmo se također tajnih grijeha, kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, osnova popuštanja u vjeri. Glavni razlog popuštanja u vjeru jesu tajni grijesi. Kao što je osnova postojanosti čvrstine u vjeri tajni ibadet. Kao što je osnova čvrstine u vjeri tajni ibadet. Jer da bi ti nešto mogao učiniti javno, a javni ibadeti su obavezni ibadeti, jel tako? Ono što nam je učinjeno obaveznim, to nam je propisano javno da činimo. A sve ono što je dobrovoljno, to nam je propisano da činimo tajno. A neće čovjek moći činiti javno dok ne bude činio ono tajno. Možeš ti nekome sad ovdje ili tamo negdje na ulici prići, posavjetovati ga, pozvati ga da čini dobra djela, loša djela, ako nemaš tajnog ibadeta. Nije lahko prići čovjeku pa reći živio, nije to u redu, tako, gdje budi ovako. Ako nemaš noćnog namaza, ako nema učenja Kur'ana, ako nema sadake. Zato se dobro čuvajmo grijeha. Dahak, rahimahullahu ta'ala, kaže, ne znam da je neko naučio Kur'an pa ga je zaboravio osim zbog grijeha. Ne znam da je neko naučio nešto od Kur'ana pa ga zaboravio osim zbog grijeha. Kaže Hasan al-Basri, kada mu je došao čovjek i kaže mu, ne mogu da ustanem na noćni namaz. A noćni namaz toliko vrijedan. Najbolji namaz nakon obaveza namaza. Ja hoću da ustanem, volim, hoću da ustanem, da mi je da ustanem. Ne mogu. Kaže, qayyadatka dhunubuk, tvoji grijesi su te privezali za postelju. Drugom, spominje se od Hasan al-Basri i od drugih, posavjetovao je pa je rekao, nemoj griješiti Allahu prema danju pa će te Allah izvesti pred sebe noću. Ne griješi prema Allahu danju pa će te Allah dovesti pred sebe noću. Omogućiti da klanjaš noćni namaz. Ibn Sirin,
ili prije njega. Imam Sevri i kaže, zbog jednog grijeha 5 mjeseci nisam mogao ustati na noćni namaz. Zbog jednog grijeha. Čudo je, ili nije nimalo čudno što 5 godina ne možemo ustati na noćni namaz. Kaže, vidio sam čovjeka u džami kako plače, pa sam rekao, pretvara se. Hej, šta mi govori? Vidio sam čovjeka kako plače u džami, pa sam rekao, pretvara se. To on plače radi nas. Pa su mi rekli, tako je mu takija, bogobojazan. Zbog toga 5 mjeseci nisam mogao ustati na noćni namaz. Ibn Sirin u poznim godinama zapao u velik dug. Ovo su vam sve poznati učenjaci. Pa kaže, ja znam ja odakle dolazi ovaj dug. Ovaj dug dolazi od grijeha kojeg sam počinio prije 40 godina. Fudajl ibn Iyad kaže, nikada nisam pogriješio, a da posljedicu ili trat tog grijeha nisam vidio na svojoj supruzi. Dakle, neminovno, kada počinimo grijeh, to ostavlja traga i na nas, naši ibadeti i na drugi.